Na samom početku iz studija odmah se selimo u Lepoglavu, odnosno u atri Pavlinskog samostana, koji već treću godinu za redom služi kao scenografija za postavljanje živih jaslica. Po svemu sudeći, sve omiljenijeg događaja među Lepoglavčankama i Lepoglavčanima. Atri Pavlinskog samostana u Lepoglavi je ove godine poslužio kao scenografija za postavljanje živih jaslica, događaja koji okuplja priličan broj građana, a koji uživaju u predstavi. Organizaciju jaslica i u ovom izdanju potpisuju grad Lepoglava, turistička zajednica grada Lepoglave Tkic i kulturno-umjetničko društvo Lepoglavski pušlek. Brojni su članovi navedenog kuda i ove godine odlučili sudjelovati u predstavi koja prikazuje Isusovo rodno mjesto Betlehem, dok u predstavi sudjeluju i sveta obitelj mudraci i pastiri. Tom je organizacijom posebno zadovoljan čelni čovjek Lepoglave. Ove godine grad Lepoglava obilježava 620 godina od prvog pisanog traga grada Lepoglave. A on se veže uz to da su te godine došli Pavlini u naš grad i pokrenuli izgradnju ovu prekrasnu našu Pavlinsku crkvu i Pavlinski samostan. I naravno u okviru proslave dana grada Lepoglave, ali prije svega u okviru božićnog ugođaja, grad Lepoglava zajedno i sa našim župnikom, zajedno i sa našom udrugom koja njeguje naše običaje, evo organizirali smo i žive jaslice. Ja vjerujem da je to itekako jedan lijepi poklon ne samo građanima grada Lepoglave, nama vjernicima, nego i svim našim dragim gostima grada Lepoglave. Zaista evo u okviru ovih zidina, Pavlinske crkve, Pavlinskog samostana, ovo i tekako obogaćuje naš dan grada, a i cijeli grad Lepoglava. Živim je jaslicama nazočio i župnik u župi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Lepoglavi Andrija Kišiček, koji je tom prilikom naglasio važnost samog blagdana, ali i svojevrsnu tradiciju koja je zaživjela upravo u ovom atriju postavljanjem živih jaslica. Ovo je zapravo jedan zorni prikaz onoga što se nekad dogodilo u Betlehemu. I zato smo htjeli iskoristiti ovo središte samostana da nešto ovako tu napravimo. Jer to jako, to slika više puta puno jače govori, ova gluma, drama puno jače govori nego samo da se jednostavno pročita tekst. E, htjeli smo tu poruku malo da se ljudi prenesu ono duhom baš na poljane, kao što se Isus rodio na onim betlehemskim poljanama, da tako ljudi dođu na ove poljane, malo na travu, na vatru ova koja je okolo gori, da osjete to kako se to nekada dogodilo, odnosno na koji način je Bog došao među nas ljude. Ovo je treći puta već što se ovako događa, tako da je već to pomalo tradicija, ali svaki puta vidim da ovi glumci dodaju još nešto novo. Ono što prije toga nije bilo, ali paše. Ono što oni dodaju unutra, paše kao poruka da se lijepo čuti. Ni prohladno vrijeme nije spriječilo Lepoglavčanke i Lepoglavčane koji su uživali u pripremljenoj priredbi oko koje su se potrudili članovi Lepoglavskog pušleka, među ostalim i ambijentom i kostimografijom.